Dakle, u ime IFAC-a veliko mi je zadovoljstvo pozdraviti predstavnike profesionalnih računovodstvenih organizacija, regulatora, tvrtki, praktičara i drugih interesnih strana iz Europe i Središnje Azije, kao i drugih regija. Osim toga, veliko nam je zadovoljstvo što možemo biti sudomaćini ovog skupa sa našim dugotrajnim partnerom Svjetske banke i Centrom za reformu financijskog izvještavanja. Zahvaljujem im za dugotrajnu suradnju i za organizaciju ovog skupa. I u ime mnogih vas, osim toga, koji nam su se pridružili sa raznih strana, a organizatorima, zahvaljujemo i za sve materijale koje su mučili kao i prijevod. Novi standardi, međunarodni standardi upravljanja kvalitetom o kojoj ćemo danas razgovarati su veliki prijelaz sa pristupa kvaliteti na upravljanje kvalitetom. I ta pomak mislimo da će podići ljevicu upravljanja kvalitetom i općenitu kvalitetu revizije i kompetencije i povjerenja u profesiju računovođa i revizora i da će ujedno podići povjerenje i će unaprijediti naše ekonomije, naše prioritete i usvajanje novih standarda. Donošenje novih standarda će zahtijevati zajednički trud. I sa zadovoljstvom danas vidimo da imamo veliki interes za ovu temu s raznih interesnih strana. Mnogi su tu predstavnici iz većina zemalja u regiji, ali i izvan regije koji su nam se pridružili. Danas smo sretni što imamo s nama i predstavnike odbora za međunarodne standarde revidiranja i izražavanja uvjerenja, koji će pomoći vama i vašim organizacijama da razumijete nove zahtjeve, a i pomoći svima nama da se pripremimo za tu važnu promjenu koja će nastupiti. IFAC i druge partnerske organizacije pomoći će vam u tom procesu. A da ne oduzim previše vašeg vremena, sa zadovoljstvom i pozdravila Daniel Boysa, koji je voditelj sektora upravljanja i Svjetske banke za regiju Središnje Azije i Europe. Dan, predajem ti riječ. Hvala Mariji i dobrodošli svi. Vidim da nam stalno raste broj sudionika, sada već imamo 600, pa bih zaželio svima dobrodošlicu na ovu zajednički webinar IFAC-a i Svjetske banke. Zanimanje sudionika nije samo u Središnje Azije i Europe, jer iako je to težište, odnosno fokus našeg centra za reformu financijske izvještavanja koje je organizirao ovu sesiju s IFAC-om, ali pozdravljamo sve druge diljem svijeta koji su nam se pridružili koji žele čuti nešto o novim standardima. Sa stajališta korporativnog upravljanja, ovi novi međunarodni standardi upravljanja kvalitetom su iznimno važni. Dolaze u trenutku kada imamo veliku potražnju za kvalitetnim financijskim izvještajima, ali isto tako i za kvalitetnim revizijama. I zadovoljstvo nam je što smo mogli organizirati ovaj skup zajedno sa IFAC-om. I izvrsno je što će naši klijenti moći direktno sa izvora čuti, jer to su ljudi koji su izrađivali te standarde, a koji će vam se obratiti i od njih ćete moći izravno nešto novo naučiti. Znamo da upravljanje kvalitetom ne uključuje samo kontrolu kvalitete, iako je došlo do promjene terminologije koja dolazi sa novim standardima koji bi trebali podići ovu diskusiju na jednu novu razinu. Dakle, sa stajališta upravljanja kvalitetom na strategije samih revizorskih tvrtki koje će u svom djelovanju primjenjivati te kvalitete u radu njihovih zaposlenika. I nadamo se da će ovakvi skalabilni pristup pomoći u upravljanju kvalitetom revizijom koja će biti korisna ne samo za naše klijente, nego i za javni interes. Jer će to biti alat koji će omogućiti da povećamo povjerenje u, ne samo na tržištima, u upravljanju financijama, nego općenito da jednostavno će tržišta investitori i druge interesne strane izgraditi sasvim drugu vrstu povjerenja. Kao što znate, Svjetska banka podržava PFM reforme i koristimo razne instrumente u raznim zemljama uz pomoć naših razvojnih partnera, a često i
mi sami surađujemo sa tim drugim državama i naravno važno i očekujemo da će svi naši razvojni projekti proći reviziju i često ovisimo o profesiji računovodstva i revizije da bi te revizije zaista bile uspješne. Mi ćemo i dalje podržavati sve aktivnosti koje će unaprijediti kvalitetu revizija, a samim tim i kvalitetu financijskih izvještaja. Vidimo još neka druga potencijalna područja u kojima možemo povećati našu podršku da bi se ovi standardi daleko više provodili. I ta potpora neće uključiti samo ove vrste aktivnosti, nego i edukacije za edukatore. Često dajemo potporu za takve vrste edukacija i jačanje kapaciteta različitih tijela koje se bave nadzorom, nad vođenjem revizijom i profesionalnim računovodstvenim organizacijama, da njihove metodologije budu u skladu sa novim standardima. Osim toga, želim svim sudionicama reći da bih vas potaknuo da postavite pitanja, jer danas vam je prilika da postavite ta svoja pitanja prije nego što počnete primjenjivati ove standarde. Mislim da će vam to pomoći da definirate područje u kojima možda trebate neku dodatnu tehničku pomoć u svojoj zemlji ili možda u drugim zemljama da biste zaista bili sigurni da novi međunarodni standardi upravljanja kvalitetom se mogu na pravi način primijeniti čim stupe na snagu u 9. mjesecu sljedeće godine. Dakle, cilj ove naše zajedničke aktivnosti, IFAC i Svjetske banke, je da promoviramo standarde i da unaprijedimo upravljanje rizicima, globalnu konsistentnost, a osim toga želimo postaviti dobre temelje za kvalitetne revizije u cijeloj profesiji koja se bavi revizijama. Želim vam uspješan rad i već veselim se što ću čuti prezentaciju. Hvala vam. Hvala lijepa Denu. Cijenimo sve što radi Svjetska banka i centar u regiji. I vrlo rado smo čuli da ćete podržavati primjenu međunarodnih standarda upravljanja kvalitetom novih standarda. A sada idemo na glavni dio naše rasprave. Sretni smo što s nama imamo su Almond, koja je članica Odbora za međunarodne standarde revidiranja i izražavanja uvjerenja, kao i Natalie Klonaridis, koja je zamjenica direktora istog odbora. Su i Natalie su zaista prave osobe za ove standarde, intimno ih poznaju jer su ih izrađivale. I osim toga, ja bih vas potaknula da iskoristite ovu priliku i da zadržite pojašnjenja i svakako postavljate pitanja. Za vrijeme prezentacije nekoliko puta ćemo zastati da bismo imali pitanja i odgovore koje će voditi Pascal, viši službenik za operacije u Svjetskoj banci. Sva pitanja možete postaviti kroz funkciju Q&A, pitanje i odgovori. Možete postavljati pitanja na drugim jezicima, ne samo na engleskom. I mi ćemo ih svakako pročitati za vrijeme bloka kada ćemo dopustiti pitanja. Imajte na umu da možete pronaći linkove, odnosno poveznice za prijevode prezentacija u chatu. E sada, Sue i Natalie, izvolite. Hvala lijepa Mariji, hvala Danielu za ovu dobrodošlicu. Mi smo sretne što smo danas s vama na ovom važnom skupu. Kao što je Marija rekla, ja sam Sue Almond, članica sam Odbora za međunarodne standarde revidiranja i izražavanja uvjerenja. Dakle, već sam drugi godinu i u odboru i u radnoj grupi za izradu međunarodnih standarda upravljanja kvalitetom. I mi zaista radimo sa našim članicama na provedbi međunarodnih standarda upravljanja kvalitetom broj 1. I zapravo svakodnevno surađujemo i razgovaramo o različitim izazovima s kojima se suočavamo. Natalie, možda ti želiš reći nekoliko riječi? Tako je. Dobro jutro iz toplog i sunčanog New Yorka. Dakle, ja sam zamjenica direktora u Odboru za međunarodne standarde revidiranja i izražavanja uvjerenja. Bila sam odgovorna za projekt međunarodnog standarda upravljanja kvalitetom broj 1 i gledala sam kako se on izrađuje, odnosno sudjelovala na izrađivanju i publikaciji. I sretna sam što danas možemo održati ovu prezentaciju. Svi vam bih zahvalila što su nam se pridružili i što želi čuti nešto više o ovoj temi. Su, izvoli.
Hvala lijepa. Ako možemo prijeći na sljedeći slajd, molim vas. Pa ćemo reći nešto o standardima upravljanja kvalitetom. Hvala lijepa. Dakle, reći ćemo nešto o standardima upravljanja kvalitetom i to je jedan niz standarda, skup standarda koji vidite ovdje, broj 1, broj 2 i ISA 220 revidirani standard, odnosno međunarodni revizijski standard. To su standardi koji su odnosno upravljanju kvalitetom. Dakle, na razini društva, ali isto tako i na razini pojedinih angažmana. Utvrdili smo da postoji potreba za revidiranjem standarda na temelju informacija koje smo dobili tijekom godina, koje idu do 2013. I sjećam se, odnosno sigurno ćete se sjetiti neke od vas kako smo tražili informacije od vas. I u svakom slučaju vidjeli smo da postoje određena kritična pitanja koja smo uzeli u obzir kada smo izraživali standarde, uključujući potrebu da unaprijedimo čelništvo i opću kulturu na vrhu poduzeća i društva da bi se ta kvaliteta ostvarila. Da jednostavno odgovorimo na nove trendove, da jednostavno moderniziramo standarde, odnosno stvari koje smo naučili u cijelom procesu upravljanja kvalitetom. Osim toga, htjeli smo uzeti u obzir i mreže, jer mnoge tvrtke pripadaju mrežama, ali htjeli smo reći da mreže dolaze u različitim veličinama, neke su vrlo velike, druge su različite od tih, jednostavno pružaju različite usluge. Ali jednostavno, tvrtke nisu znale što točno dobivaju od tih mreža, a ne nužno uzimajući u obzir same usluge ili materijale koje su dobivale u kontekstu vlastitih okolnosti. Nešto što se već pojavilo kroz pitanja koje smo dobili unaprijed, to su izazovi s kojima se suočavaju male tvrtke u primjeni standarda. Drugi područje odnose se na jačanje odgovornosti partnera u angažmanu i unapređenju robusnosti same kvalitete i kontrole angažmana. Pa mi vjerujemo da su novi standardi uspjeli podići tu kvalitetu i kao što rekla Marija, koristimo izraz upravljanja kvalitetom, a ne kontrolu kvalitete kao termin, jer to je veliki pomak. Želimo biti proaktivni, želimo gledati uzimajući obzir budućnost. Osim toga, ovi standardi će omogućiti da izradimo pouzdanost i povjerenje i da jednostavno budemo prijemljivi na one stvari koje čujemo od naših interesnih strana. Standardi uzimaju u obzir sve novo što se pojavljuje, trendove, tehnologije i zaista pokazuju jedan nov pristup upravljanju kvalitetom. Pandemija je utjecala na to, ali ja osjećam da mnogo tvrtki se moralo prilagoditi u smislu upravljanja kvalitetom daleko više nego što mi govorimo o našem standardu koji se odnosi na upravljanje kvalitetom na razini društva da bi mogli odgovoriti na sve izazove koje smo imali u okruženju pandemije. I mislimo da su standardi omogućili da se ta ljestvica podigne, da su robustniji i da su sada više usmjereni na učinkovitost samih tvrtki kako partneri u angažmanu upravljaju kvalitetom. Kao što vidite na slajdu, standardi upravljanja kvalitetom uključuju tri uzajamno povezana standarda. Prvi standard odnosi se na upravljanje kvalitetom na razini društva. Dakle, usmjerenje na društvo, odnosno poduzeće i tvrtku i odgovornost tog društva, odnosno poduzeća za kvalitetu na razini društva. Sustav je jednostavno nužan, zato što je to mehanizam koji omogućuje da se stvori okruženje koje će podržavati timove koje rade na angažmanima da obavljaju kvalitetne angažmane. Jednostavno se može primijeniti šire na sve tvrtke koje obavljaju angažmane u skladu sa standardima upravljanja kvalitetom. Tako da tvrtke koje rade reviziju ili pregledavaju financijske izvještaje ili koje izvršavaju uvjerenje, koje će imati pouzdane temelje. Ako recimo tvrtka radi na bilo kojim vrstima takve vrste angažmana, primjenjuje se prvi standard. Taj standard zamjenjuje prijašnji standard kontrole kvalitete, koji dakle nije bio usmjeren na upravljanje, nego kontrolu kvalitete. I nekoliko puta ćemo se vratiti na to za vrijeme prezentacije.
Drugi standard upravljanja kvalitetom je novi standard koji se bavi pregledom kvalitete revizijskih angažmana. I to je zaista sa pozicije onoga što morate znati da biste bili kvalitetna osoba koja će pregledavati kvalitetu. Ovo je novi standard, mnogi elementi ovog standarda su poznati zato što su preneseni iz nekih drugih postojećih standarda, posebice standarda broj 1, prethodno standard broj 1 i 20. Što se tiče ISE, odnosno međunarodnog revizijskog standarda koji je revidiran, odnose se na pojedinačne angažmane, dakle angažmane financijskih izvještaja, koji uzima u obzir okruženje i primjenjuje to na pojedinačne revizije, pa se bavi time kako se upravlja revizija na razini angažmana od strane partnera koji sudjeluju u angažmanu. Ovaj je standard nadopuna i nadovezuje se na standard broj 1 zato što postavlja temelje, a zapravo se odnosi na to kako možemo upravljati kvalitetom revizije, odnosno kvalitetom na razini revizorskog angažmana. Dakle, prvi standard se, odnosno ovaj standard je samo revidiran prethodni standard koji sada ima određene nadopune. Ako pređemo na sljedeći slajd, vidimo vremenski okvir izrade standarda upravljanja kvalitetom. Ovaj vremenski okvir postaje kraći jer sve bliže smo datumu primjene i stupanja na snagu. Kao što smo rekli, odobreni su u 9. mjesecu prošle godine. Službeno su objavljeni u 12. mjesecu, dostupni su na stranici našeg odbora, a osim toga, nakon što su odobreni standardi, standardi će postati, odnosno stupiti na snagu u prosincu 22. To znači da u skladu sa prvim standardom potrebno je dizajnirati sustave na razini poduzeća do tog datuma i oni trebaju već od tog datuma početi funkcionirati u skladu sa novim standardom. Što se tiče angažmana i kontrole kvalitete angažmana za te standarde, važno je da angažmani budu obavljeni prema novim standardima za financijsku godinu koja počinje nakon 15. prosinca 2022. Mi razvijamo i popratne materijale, pomoćne materijale za smjernicama i mislimo da ćemo ih izdati ovaj mjesec. A osim toga planiramo i niz videa koji su najavljeni juče u trećem kvartalu ove godine i sagledavat ćemo različite aspekte novog standarda i dati nove informacije uskoro o tome, odnosno Natalija će vam reći nešto više o tome uskoro. Idemo na sljedeći slajd. Dakle, sada ću vam malo detaljnije reći nešto o prvom standardu koji se odnosi na odgovornosti tvrtke za uspostavljanje sustava upravljanja kvalitetom. Idemo na sljedeći slajd. Kao što sam rekla, prvi standard zamjenjuje prvi standard koji se odnosio na kontrolu kvalitete. Te promjene su nužne bile i temeljite. To je zaista velika promjena u načinu na koji sagledavamo upravljanje kvalitetom. I kao što smo rekli, došlo je do novog težišta na upravljanje kvalitetom, a ne na kontrolu kvalitete. Jer upravljanje kvalitetom je više okrenuto prema budućnosti, proaktivniji pristup. I ta promjena je bila namjerna, jer htjeli smo se uvjeriti da tvrtke budu proaktivne, da primjenjuju taj pristup upravljanju kvalitetom koji će biti baziran na upravljanju rizicima. To je sasvim drukčije od pristupa koji se temelje na politikama i postupcima koje primjenjujemo sad. I priznaje položaj pojedinaca, odnosno pojedinačne tvrtke. Osim toga, smo primijetili da informacije teku kroz sustav i omogućuju neposredna unapređenja. Iz toga, ako pronađemo određene nedostatke, potrebno je uvesti korektivne mjere, sanaciju. I mi sada želimo imati te prilike za neposredno unapređenje i učenje.
Još jedna velika promjena je taj pristup koji se temelji na rizicima, koji je poznat revizorima, jer to je način na koji mi planiramo i poduzimamo svoje aktivnosti u svakom slučaju. Osim toga, to olakšava da imamo sustav koji će biti prilagodljiv i skalabilan za sve tvrtke, a opet će biti u skladu i sa onim malim i srednjim praksama koje će svakako priznati da ovaj standard mora pokriti i one veće tvrtke, a opet i male tvrtke moraju biti u stanju primijeniti standard. Ovaj pristup temeljen na rizicima bazira se na onome što može poći po zlu ako se obzir u priliku, ako se u obzir uzmu same okolnosti dotičnog poduzeća. Pa ishodi mogu biti recimo drugčiji za malu tvrtku koja će recimo samo provoditi određene preglede ili recimo neke druge tvrtke koje su možda kotiraju na burzi i imaju kompleksniji sustav. Tako da svakom slučaju ta skalabilnost prema gore ili dolje se podešava ovisno o veličini tvrtke. Što se tiče ovog slajda i ovog dijagrama, sustav uključuje razne komponente, dosta složene. Neke komponente su slične onome što je postojalo u prijašnjem standardu, međutim postoji ključna razlika. A ključna razlika je taj novi standard koji je sada fokusiran na jedan iterativan, integriran pristup, jer gleda se na tvrtku kao cjelinu i što ona treba, a ne na pojedinačne elemente. Tako da svakako postoje međuovisnosti između raznih komponenti i kako one uzajamno djeluju. Osim toga, ovo će biti jedan transformativan pristup za tvrtke. I mislim da ono što je važno imati na umu je da s obzirom na sve ove nove elemente, velika je vjerojatnost da će standard utjecati na standarde i područja u tvrtke koje možda nisu izravno povezane s revizijom, recimo IT funkcija ili možda funkcija ljudskih resursa. A te aktivnosti bi zaista mogle utjecati na kvalitetu revizija. Jedna od stvari koju ja vidim u praksi je potreba da se angažiramo sa drugim timovima unutar tvrtke i da se pozabavimo nekim širim područjima, a na to ćemo se uskoro vratiti kada budemo govorili o upravljanju i vodstvu. Kako se tvrtke budu pripremale za provedbu i primjenu ovog standarda, moraju upravljati promjenama i to će biti daleko zahtjevnije nego sa drugim standardima, jer ovo zaista se odnosi na način na koji tvrtka funkcionira. Pa recimo stvari poput razmišljanje o tome koje su obveze rukovodstva u vezi kvalitete. Da vide postoji li možda potreba za restrukturiranjem tvrtke kako bi moglo ispuniti sve obaveze sustava upravljanja kvalitetom. Osim toga, kako će tvrtka cirkulirati informacijama i promjenama koje će se događati na razini tvrtke. Kako će ona informirati, recimo, interesne strane ili će možda to zahtijevati da određeni pojedinci koji će upravljati kvalitetom snose, recimo, veću ulogu u tome. Osim toga, hoće li biti potrebne investicije, recimo sustavi, vidim da imamo pitanje koje se odnosi na softver za upravljanje praksama i to su stvari koje trebamo uzeti u obzir. Recimo možda ćemo morati ulagati u ovakve stvari ili možda će nam pružatelj usluga morati pomoći s nekim stvarima ili možda trebamo još dodatne resurse koji će biti potrebni da se primijeni ovaj novi sustav upravljanja promjenama. Ako odemo na sljedeći slajd, reći ću nešto o rukovodstvu i vodstvu, jer to je bilo zapravo od ključnog interesa kada smo razvijali i izrađivali ovaj standard. Razlog je zato što se to nadovezuje na neke korporativne pogreške koje su doveli do temeljnih pitanja o tome koja je relevantnost, koja ide revizije, a osim toga, naš odbor bavi se upravljanjem, odnosno rukovodstvom i vodstvom, kao ključnim dijelom sustava, jer ako vodstvo tvrtke nije predano kvaliteti i poduzimanju mjera koje će omogućiti unapređenje kvalitete diljem tvrtke i poduzeća, onda nećemo imati stabilno okruženje za sustav i jednostavno postoji opasnost da se to ne primijeni.
Osim toga, odbor je svjestan i toga da otkad smo izdali ovaj standard, došlo je do mnogih promjena u korporativnom upravljanju, onda smo mnogo toga naučili. I da sada više upravljamo kvalitetom nego li što se baziramo na sukladnosti i usklađivanju. Imamo određene kodekse upravljanja koji postoje i koji jednostavno se fokusiraju dosta na ulogu vodstva i rukovodstva. Iz toga novi standard se više bavi ulogama i odgovornostima vodstva u odnosu na kvalitetu. Kaže se tko je u neposredku odgovoran za sustav, a osim toga i neke ključne druge uloge u sustavu koje se moraju prepoznati, koje se moraju pripisati odgovarajućim pojedincima. Osim toga, pojašnjava se i tko je kvalificiran za te uloge. Osim toga, ima li odgovarajući utjecaj ili ovlast u tvrtki, odnosno poduzeću. A to zapravo samo naglašava da su to ključne uloge koje je potrebno pripisati pravim ljudima u poduzeću kako bi oni mogli zaista osigurati konzistentnu kvalitetu. Standard ujedno nastoji osigurati da pojedinci imaju otvoreni kanal komuniciranja sa onima koji snose krajnju odgovornost za sustav, a osim toga i koje su to mjere i ponašanja koje se očekuju od vodstva kako bi se pobrinuli da oni zaista i pokazuju tu kvalitetu prema drugima. Osim toga, postoji novi zahtjevi koji su dizajnirani da vodstvo bude odgovorno za svoje uloge, što uključuje poseban zahtjev da se povremeno rade procjene rukovodstva i godišnje, recimo, da se svakako radi procjena individualnih odgovornosti, dakle oni koji su na čelu tvrtke, da se procijeni učinkovitost sustava upravljanja kvalitetom, da se vidi je li ono ostvaruje svoje ciljeve. Tako da zaista imamo vrlo jasna očekivanja koje rukovodstvo mora ispuniti kako bi sustav upravljanja kvalitetom bio ispravan. Osim toga, standard govori o kulturi i zahtjeva da zaista tvrtka, odnosno cijelo poduzeće, pokaže da je posvećeno kvaliteti u svojoj kulturi i onda da se to kaskadno prenosi u cijelom poduzeću. Jedan aspekt toga je uloga društva, odnosno poduzeća, u služenju javnom interesu, jer to je ključni aspekt kulture i podsjetnik koji tvrtka ima u pogledu svoje odgovornosti kada određuje ton u cijeloj organizaciji. Osim toga, priznali smo i da sustav upravljanja kvalitetom ne može biti izoliran od drugih operativnih aktivnosti poduzeća, nije on negdje u silosu, nego je zaista ukorijenjen u sve aktivnosti poduzeća. Iz toga operativne odluke koje se odnose na zapošljavanje resursa, odnosno na IT, možda će imati izravan utjecaj na sposobnost poduzeća da ispuni kvalitetu i da jednostavno uspostavi dobar sustav praćenja, odnosno upravljanja kvalitetom. Dakle, potrebno je da sustav kvalitete, upravljanja kvalitetom bude u skladu sa strateškim odlukama i mjerama poduzeća kada se donose bilo kakve mjere i odluke i dakle da bude u dio strategije poduzeća. Što se tiče dakle rukovodstva i vodstva, potrebno je planiranje resursa, uključujući i financijske resurse. Sljedeći slajd, molim. Na sljedećem slajdu vidimo postupak procjene rizika u poduzeću. I to je ključno, jer mi smo u radnoj grupi odboru dosta se ovime bavili. Kao što sam već rekla, pristup koji se temelji na rizicima uveden je kako bismo mogli uvesti jedan proaktivan sustav upravljanja kvalitetom i da svakako uzmemo u obzir pojedinačne uvjete i okruženja poduzeća, ali i prirodu angažmana. Taj je sustav procjene rizika ukorijenjen u prvi standard u raznim dijelovima društva, recimo uspostavljanje ciljeva kvalitete. I taj proces, dakle, obuhvaća tri glavna elementa. Prvo je potrebno uspostaviti ciljeve kvalitete, što znači što poduzeće treba ostvariti kako bi moglo konzistentno upravljati kvalitetom svojeg angažmana. Drugo je prepoznati i procijeniti rizik kvalitete i
Tu zapravo razmišljamo o tome što bi moglo poći po zlu da se ne ostvare ti ciljevi, a zatim treba oblikovati i provesti odgovore za rješavanje procjenih rizika kvalitete. To su one kontrole koje će poduzeće postaviti kako bi moglo se pozabaviti utvrđenim rizicima. Standard kaže koji su to ciljevi kvalitete koje poduzeće mora imati. Oni su propisani i moraju biti jasni za cijelo poduzeće u cilju što treba ostvariti. Osim toga, ti ciljevi su uspostavljeni za svaku komponentu ovog standarda i uključuju različite mjere monitoringa i sanacije. I time ćemo se kasnije baviti, jer to je proces, a ne jedna posebna komponenta. I kao rezultat propisivanja ciljeva kvalitete, ciljevi kvalitete kao takvi zapravo su važni za većinu preporuka, jer kada govorimo o, pardon, ne preporuka nego zahtjeva, kada govorimo o zahtjevima koji se odnose na ciljeve kvalitete. A ti ciljevi kvalitete su takvi da recimo poduzeće može imati određene ishode i prilagoditi svoj fokus tako da one mogu uspostaviti odgovore na način koji će biti namijenjen određenom ishodu. Osim toga, možda će uključivati i određene promjene koje je potrebno uvesti, tako da će ona svakako morati uspostaviti i dodatne ciljeve kvalitete prema potrebi. Može se to neće često dogoditi, ali postoji određena fleksibilnost za to. S obzirom na ovaj pristup koji se temelji na rizicima, važno je svakako uvijek utvrditi koji su to rizici, isto kao i kada govorimo o planiranju revizija. Tako da svakako treba prepoznati i procijeniti rizike, jer oni jednostavno moraju znati koji to uvjeti, okolnosti, mjere koje se poduzimaju i ne poduzimaju mogu utjecati na ciljeve kvalitete. To uključuje dosta toga, ali s druge strane, koje su to stvari koje se mogu dogoditi ili ne dogoditi, koje bi mogle utjecati na ostvarenje ciljeva kvalitete. Kako bi tvrtke mogle dobiti određeno svoje polazište, naš je odbor uključio i određene uvjete, okolnosti, mjere koje se poduzimaju i ne poduzimaju u ovim standardima kako bi tvrtke to mogle primijeniti, ali to nije sveobuhvatni popis, nego jednostavno samo pomoć. A osim toga, postoji i dug popis oblikovanja i provedbi odgovora koje tvrtke trebaju dizajnirati kako bi riješili procjenjen rizik kvalitete. Imamo nekoliko takvih odgovora gdje je jednostavno bilo potrebno oblikovati takve odgovore i njih ćemo poslije pokriti. Osim toga, okolnosti tvrtke mogu se promijeniti i možda će biti potrebno promijeniti ciljeve kvalitete ili prilagoditi. I uslijed toga, tvrtke jednostavno moraju imati određene mehanizme kako bi informacije zaista bile tu i pomogle u odgovoru za rješavanje procjenjenih rizika kvalitete. I to smo vidjeli kako funkcionira upravo doba ove pandemije. I možda bismo sada tu mogli kratko zastati, jer ovdje smo započeli i rekli nešto o prvom međunarodnom standardu upravljanja kvalitetom. Pascal, ne znam, imamo li možda kakvih pitanja? Imamo pitanja i druga pitanja koje dolaze. I slična su dosta. Dakle, postoji jedno pitanje vezano uz koronavirusnu bolest, COVID-19, jer on je dosta promijenio način na koji neke revizorske tvrtke sada rade, jer više koriste IT, više koriste tehnologiju. I stoga, prvo pitanje koje se postavlja je ima li još nekih promjena koje će proizaći zbog ove pandemije i jesu li ovi standardi bili oblikovani kao posljedica odgovora na pandemiju? U biti, standardi jesu nastali kao odgovor na pandemiju, ali mislim da pristup upravljanju kvalitetom je oblikovan zato da bi uvrstio određenu fleksibilnost koju smo morali pokazati u proteklih 2 godine, odnosno godinu dana. I zapravo govori o rizicima koji se pojavljuju za kvalitetu. I mislim da neće biti neki dodatni promjena zbog pandemije. Mislim da se to sve dosta uklapa u već postojeću strukturu, odnosno ono što sada imamo i tvrtke dosta uzimaju u obzir
koji su to rizici za kvalitetu koji su proizašli iz pandemije, kako se to promijenilo, što su imali prije, kako su promijenili ono što rade, je li recimo promjena bila u pristupu i načinu rada sa klijentima, možda zaposlenici sada više rade doma, odnosno od kuće. Nadam se da sam odgovorila na pitanje. Dakle, ne predviđamo neke nove promjene, nego smo uvrstili ono fleksibilnost koju će to uključiti u obzir. Mislim da jesu savršeno odgovorili na ovo pitanje, nemam ništa za dodati, kaže Natalija. Hvala lijepa, Natalija. Imam još jedno pitanje koje se odnosi na obuhvat standarda. I zapravo netko je pitao, trebamo li, odnosi li se to samo na izražavanje uvjerenja u revizijama ili na druge aktivnosti koje tvrtka može imati. Recimo, ako daje porezne savjete ili održava određene edukacije. Dakle, obuhvat se odnosi na zadatke koji pokrivaju naš standard, odnosno standard Odbora za međunarodne standarde revidiranja i izražavanja uvjerenja. A primjeri koji ste vi dali možda baš neće biti pokriveni, iako znam da u nekim organizacijama ćete imati aranžmane izražavanja uvjerenja koji će se možda davati kroz porezna savjetovanja. Nešto što tvrtke rade je da svakako uzmu obzir koje usluge se daju kroz razne strukture koje one imaju. Osim toga, postoji vjerojatno i širi obuhvat koji se odnosi na tvrtke i njihovo poslovanje, recimo neka vrsta edukacija. Iako vjerojatno edukacija za klijente možda neće biti neka usluga koja će biti pokrivena, ali recimo edukacija za zaposlenike tvrtke je možda ključan dio odgovora na rizike i možda to onda može biti dio toga. Hvala lijepa. Natalie? Izvrsno. Samo sam htjela naglasiti nešto što je već su rekla u prezentaciji, a što se odnosi na širi utjecaj na tvrtku, ako pogledamo na elemente kulture, jer ne radi se o silosu, radi se o nečemu što je integrirano poslovanje tvrtke i što može utjecati na mnogo drugih aspekata poduzeća, kao što je funkcija IT-a ili funkcija ljudskih resursa, koje obično nisu uključeni u obavljanje angažmana, ali će oni zaista imati definitivno ulogu u primjeni i provedbi aspekata sustava. Hvala. Postoje i neka pitanja koje se odnosi na male i srednje računovodstvene prakse. Imam neka pitanja, recimo, koje se odnose na to hoće li novi standardi biti objavljeni samo za male prakse ili koliko će oni biti skalabilni pa će ih one moći prilagoditi. Su, želiš li ti ići prvo? Mogu ja. A Natalie, evo izvoli, ti prva. Može, hvala su. Dakle, mislim da je svakako ovaj prvi standard oblikovan da bude skalabilan za sve tvrtke. Dakle, kao što su spomenula u prezentaciji, u veće tvrtke će morati povećati tu skalabilnost, a manje tvrtke će to skalabilno provesti prema nižim razinama. Dakle, u svakom slučaju, upravljanje kvalitetom će biti temeljeno rezultatima, pa će svakako treba vidjeti kako će se oblikovati odgovori kao odgovor na rizike. I tu sada imamo onaj dio koji je podesiv. Mala tvrtka će imati rizike i odgovore koji će se razlikovati od velikih tvrtki. I zato smo mi uključili taj element skalabilnosti. Osim toga, uključili smo neke druge načine. Recimo, Sue je spomenula monitoring i sanaciju, doći ćemo i do toga. Ali zahtjevi zapravo uspostavi proces kako će tvrtka provesti te zahtjeve ovisno o veličini svojoj. A osim toga, svakako tvrtka treba prosuđivati i vidjeti na kojim angažmanima rade, koji su tu rizici i što i koji odgovori će odgovarati njihovom okruženju. Su, imaš li ti što za dodati? Mislim da
Dosta se tu odnosi na skalabilnost. Ima mnogo primjera. Mnogo je popratnih materijala koji će doći, uključivat će također ilustrativne primjere. I znam, recimo, neke primjere iz profesionalnih tijela koji također žele dati neke lokalne smjernice za posebne slučajeve, odnosno posebne tipove praksi. Hvala lijepa, Su, hvala lijepa, Natalie. Mislim da možemo ići dalje na sljedeći blok, jer imamo dosta ograničeno vrijeme. Natalie, možda da ti nastaviš nešto vezano o sljedećem dijelu prezentacije. Može, naravno. Dakle, idemo sada na resurse. Dakle, ako pogledamo standard koji sada imamo i koji je razvijen u svijetu, kada tehnologija možda nije bila toliko značajna kao danas, prethodni standard, dakle, a ovaj standard se bavi resursima na razini angažmana, obavljanja angažmana, i tu smo zaista utvrdili da postoji potrebno da unaprijedimo te resurse, sve vrste resursa koje tvrtka može trebati kako bi upravljala sustavom ili kako bi obavljala angažmane. I u tom smislu uveli smo dvije nove vrste resursa, osim ljudskih resursa. Uveli smo još i tehnološke resurse i intelektualne resurse. Pa kada govorimo o tehnološkim resursima, govorimo o stvarima koje će biti potrebne za upravljanje sustavom. Recimo, kako bi mogli pratiti neovisnost ili pratiti vrijeme rada ili neke druge aktivnosti monitoringa ili tehnologije na razini obavljanja. Dakle, to će biti posebni alati koji će trebati tim koji obavlja angažmane, a tu je i IT koji će pomoći u različitim IT aplikacijama. Tako da će recimo zaposleniku trebati laptop kada obavlja angažman, pa će onda moći primjenjivati taj IT aplikacije. Dakle, to mislimo kada govorimo o tehnološki resursi. Kada govorimo o intelektualnim resursima, mislimo na stvari kao što su metodologija ili smjernice, priručnici itd. Dakle, zapravo svakako tvrtka treba uzeti u obzir koji resursi će biti potrebni u određenim okolnostima, kako mogli upravljati sustavom i angažmanima, a naravno i kako imati sve te resurse da i kako se oni pravilno održavaju. Dakle, eto, to su tri nove resursa koje smo uveli. Naravno, zadržali smo ljudske resurse, ali smo unaprijedili te ljudske resurse od onoga što je postojalo prije u standardu. Jedno područje koje smo mi vidjeli je da smo vidjeli da je potreba da imamo resurse u cijelom sustavu i da ih jednostavno zadržimo ili možda da ih uzmemo iz vanjskih izvora. U svakom slučaju, važni su i ljudski resursi koje možemo naći u vanjskim izvorima kako bi nam oni pomogli u upravljanju sustavom ili obavljanju angažmana. Pa to onda uključuje i razne situacije, recimo gdje tvrtka obavlja grupne revizije, pa imamo revizore komponente koji će biti resurs za tvrtku jer su oni dio tima koji obavlja angažman. Kao što sam spomenula, resursi mogu doći iz tvrtke ili mogu doći iz vanjskih izvora. A opet, kada govorimo o vanjskim resursima, oni mogu doći od nekoga iz mreže, ako je tvrtka u mreži, ili može biti resurs koji dolazi s treće strane. I tada su to pružatelji usluga. A ono što omogućuje ovaj standard je kada imate neki resurs koji dolazi od pružatelja usluga, onda zaista tvrtka mora razmisliti hoće li ti resursi biti zaista odgovarajući za onu svrhu koju će biti korišten. Ne samo se oslanjati slijepo na to da je resurs odgovarajući, nego zaista moraju razmisliti je li u redu koristiti taj resurs. Standard se ujedno bavi i sa resursima koji dolaze iz mreže. A time se bavimo posebnom dijelu standarda, to će Su poslije nešto reći više o tome. Dakle, sada da kažemo nešto o informacijama i komunikaciji, ako možemo prijeći na sljedeći slajd. Dakle, informacije i komunikacija.
To je nešto čime se zaista sveobuhvatno bavimo u ovom standardu, jer to je novo područje koje smo uveli. I naravno, kontinuirani tok informacija i komunikacije je nešto što je nužan element svakog sustava, kako bi taj sustav zaista mogao funkcionirati, kako bi timovi koji obavljaju angažmane mogli ih obaviti na pravi način. U ovom standardu priznato je da je prikupljanje informacija i komuniciranje samo nešto što radi tvrtka, nego zaista svi u tvrtki moraju sudjelovati i surađivati. Svi ljudi, timovi koji rade na angažmarima, rukovodstvo, svi imaju svoju ulogu i moraju se pobrinuti da zaista komunikacija dođe do pravih ljudi u pravo vrijeme. To sam mi zaista naglasili, podvukli važnost da je to kontinuiranog tijeka informacija povezujući tu razmjenu informacija sa kulturom tvrtke. Osim toga, uveli smo jedan novi zahtjev u standardu koji se odnosi na to da tvrtke mora imati informacijski sustav. To će biti proces koji će tvrtke morati uvesti kako bi mogle osigurati sve potrebne informacije. A osim toga, no, ono što je novo u ovom standardu je da naravno da tvrtke već sigurno imaju neke uspostavljene sustave informacija i zaista imaju sustave komuniciranja. Ali jednostavno sada to trebaju naprijediti, više razmisliti o tome kako i na koji način trebaju komunicirati stvari, pobrinuti se da to zaista bude i provedeno i kako bi sustav mogao funkcionirati. To se zapravo bavimo onim internim aspektima informacija i komunikacija. Druga stvar kojom se bavimo kada govorimo o komunikaciji je komunikacija s vanjskim osobama. Jer naravno, proteklih nekoliko godina došlo je do jedne evolucije u načinu na koje tvrtke i revizori komuniciraju sa vanjskim interesnim stranama. I svakako znamo da tvrtke mogu funkcionirati kroz razne mehanizme, odnosno komunicirati kroz razne mehanizme. Mogu recimo koristiti izvještaje o transparentnosti i kvaliteti, ali mogu koristiti neke druge mehanizme, websajtove ili izravniju komunikaciju, dakle direktno sa klijentima i komunicirati onda u sustavu. U svakom slučaju nismo propisali kako tvrtke komuniciraju ili što trebaju komuniciraju. Zaista priznajemo da diljem svijeta postoje razne potrebe i razne interesne strane s kojima tvrtke moraju komunicirati. Međutim, za ona društva koje kotiraju na burzi, tu mislimo da je zaista važno da tvrtke budu transparentne sa onima koji su zaduženi za upravljanje, jer te informacije su iznimno važne onima koji se bave upravljanjem, jer onda mogu obavljati svoju ulogu nadzora. Zato onda treba svakako komunicirati o sustavu s osobama zaduženima za upravljanje. Kako će to raditi, ovisi o okolnostima. Mi smo tu dopustili određenu fleksibilnost. Za sve druge okolnosti, naravno, želimo potaknuti proaktivnu komunikaciju. I način na koji ćete to uspostaviti je na tvrtkama koje će razviti svoje politike i postupke koji će omogućiti da se provodi određena komunikacija i kada, da se postave odrede postupci koji će biti u tim informacijama, koja vrsta komunikacije, koliko često. Tako da tvrtke imaju dosta fleksibilnosti i mogu razviti ono što će biti odgovarajuće za njihove okolnosti. Naravno, ako postoje propisi i zakoni kojima je to uređeno, dakle koji su to zahtjevi za komuniciranje, recimo možda neki zakoni zahtijevaju izvještaj transparentnosti, onda tvrtke moraju biti u skladu s tim. Ali u svakom slučaju ovaj standard omogućuje tvrtkama da uspostavljaju svoje politike i postupke. Tako da je moguće da će neke poduzeća zaključiti da ne trebaju komunicirati. U minimalnom smislu moraju barem imati, odnosno uzeti to u obzir. Idemo sada na monitoring, odnosno praćenje i sanaciju, to jest otklanjanje nedostataka. Idemo na sljedeći slajd, hvala. Naravno da je ključni element svakog sustava postupak praćenja i sanacije, jer to je mehanizam koji govori tvrtkama funkcionira li sustav, što je potrebno popraviti, na koji način i gdje treba staviti težište. Zato je to poimanje proaktivnosti i kontinuiranog unapređenja važno, a to je spomenulo i sud na početku svog izlaganja. I naravno da praćenje i monitoring sanacija je nešto što je dio ovog standarda, ali i prethodnog standarda. Međutim, ovdje je to modernije i robusnije. I za početak, jedno što smo napravili je da smo promijenili težište sa
obavlja angažmana na praćenje sustava kao takvog. Jer tvrtka određuje kako će to izgledati, koje će biti aktivnosti monitoringa, tako da u svakom slučaju sve te aktivnosti monitoringa ovisit će raznim faktorima. A mi se bavimo tim faktorima u standardu. Recimo, ono što treba utvrditi u tim aktivnostima, recimo, ovisit će i okolnostima tvrtke, recimo, možda je geografski, na raznim mjestima ta tvrtka i onda će to morati uvrstiti određene, recimo, i promjene ako će postojati u sustavu ili možda postoje li sve informacije tvrtki, jesu li one sve dostupne. I sve će to utjecati na aktivnosti monitoringa i gdje se treba fokusirati. Tako da je i ovo skalabilno i može se prilagoditi tvrtki ovisno o okolnostima. Zadržali smo zahtjev koji se odnosi na to da se odabiru klijenti za obavljanje, odnosno partneri za obavljanje angažmana ciklički, to je ostalo iz prethodnog standarda. Međutim, ta selekcija ovisi o nekoliko faktora. Tako da, recimo, koje druge aktivnosti monitoringa ta tvrtka poduzima, postoje određeni područje rizika, kako je sustav dizajniran, sve to može utjecati na način na koji će tvrtka odabrati partnera za obavljanje angažmana. Dakle, u okviru svetog monitora svakako će biti neke informacije koje će kao rezultat toga tvrtka dobiti. I što smo mi učinili je da smo uveli novi okvir koje tvrtke trebaju imati za, recimo, ocjenu i evaluaciju tih ishoda, rezultata, tih ishoda aktivnosti monitoringa kako bi vidjeli kakva je učinkovitost. I stoga taj okvir omogućuje tvrtkama da sinteziziraju sve informacije koje proizlaze iz monitora i onda utvrde gdje postoje nedostaci i koliko su oni ozbiljni. Naravno, ako postoje nedostaci i ako je potrebno uvesti popravne mjere, onda naravno će to odrediti koju vrstu sanacije će ta tvrtka poduzeti i koliko je to urgentno, a sve to ovisi naravno o njihovoj težini. Dio ovog okvira uključuje i novi zahtjev gdje je potrebno svakako definirati koji su nedostaci, jer naravno nije dovoljno samo vidjeti koji je nedostatak, nego i koji je uzrok. Pa to smo uveli novo i to je taj posebni zahtjev, temeljni uzrok. Osim toga, ti zahtjevi su razvijeni tako da budu fleksibilni za tvrtke. Jako očekivanja nisu takva da je potrebno rigorozno svaki put provesti određenu aktivnost kada postoji određeni nedostatak. U nekim situacijama to može biti dosta izgledno, jer zna se što se dogodilo. U nekim slučajevima morat će se više poraditi i rigoroznije posvetiti tom uzroku. U nekim složenijim tvrtkama će možda trebati kompleksniji tim koji će utvrditi koji su to nedostaci. I samo da nešto kažem o sanaciji, odnosno popravnim radnjama, otklanjanju nedostataka. Jer u današnjem standardu je to više perspektivno i samo se navode popravne mjere. A mi smo to sada prilagodili, više je to bazirano na principu. Osim toga, uveli smo i poseban zahtjev za rukovodstvo, koje se mora pobrinuti da te popravne radnje zaista budu i provedene kada su dizajnirane, da zaista funkcioniraju. Dakle, jedna od tih, odnosno sve ono što se odnosi na monitoring, sanaciju, otklanjanje nedostataka, popravne radnje, koliko su one učinkovite, sve te informacije će postati jako važne za onu osobu koja ima konačnu odgovornost za sustav. Jer naravno taj pojedinac mora i poduzeti godišnju evaluaciju sustava i utvrditi ostvaruju se ciljevi. I to je zaista važan zahtjev zato što je važan za odgovornost rukovodstva koje imaju za sustav. Pa te sve informacije koje proizlaze iz monitoringa trebaju njima za tu evaluaciju. Dakle, ovdje ću možda samo sada napraviti stanku da vidimo imamo li kakvih pitanja prije nego što idemo dalje. Hvala, Natalie. Naravno, imamo mnogo pitanja koja dolaze, vjerojatno ih vidite u ovom dijelu za pitanje i odgovore. No, mnoga pitanja odnose se na dokumentaciju, na softver, na priručnike, smjernice.
I htio bih to pitanje ostaviti za kraj, jer mislim da imamo i blok koji se odnosi na materijale, pa onda bismo to vjerojatno trebali ostaviti za tada. Ali htio bih se fokusirati na nekoliko stvari. Prva stvar je još uvijek male i srednje predstavljanje prakse, malo ih brine. Kako će oni primijeniti te standarde? Recimo, ako ste vi pojedinac, imate ograničen broj osoblja, dakle niste dio mreže, nego ste samostalni, kako ćete obaviti taj pregled? Dakle, koliko neovisni moraju biti ti procesi monitoringa od samog partnera koji obavlja angažman? Jer dosta ih se brine kako će primijeniti standarde. Hvala Pascal. Mislim da što se tiče monitoringa, standard zaista se bavi tim. Tako da smo to malo dotaknuli i rekli smo da firma uspostavlja svoje politike i postupke koji se bave objektivnošću onih koji se bave monitoringom. A osim toga, tvrtka mora razmisliti o tome postoje li potreba da se ta objektivnost i zaštiti, odnosno da se na poseban način zaštiti od rizika. Rekli smo da smo zadržali zahtjev koji je postao u današnjem standardu koji se odnose na pojedince koji bave sveobuhvatne angažmane koji nisu dio tima, tako da je to isto ono što imamo i danas. Ali smo na neki način to proširili na druge vrste aktivnosti monitoringa koje su više na tvrtki. Ona mora odlučiti koje će politike i postupke uspostaviti i koje zaštitne mjere ako postoje određeni rizici za tu neovisnost. I su, ne znam, imaš li ti što za dodati? Pa samo sam htjela reći, Pascal, da taj zahtjev nije dosta drugačiji od onoga što imamo sada, jer vidimo dosta zanimljive praktične načine na koje manje prakse rješavaju ovo pitanje monitoringa, bez obzira rade li sa pružateljima usluga ili sa onima koji pružaju se edukacije, dakle ili recimo pružaju neovisne horizontalne procjene. U svakom slučaju postoje različite alternative, različiti načini na koje tvrtke mogu naučiti i ostvariti taj cilj. Dok sve će to ovisiti u svakom slučaju o veličini organizacije. Dobro, hvala. Znam da je to još jedna druga tema, ali imamo i pitanje koje se odnosi na to kako će ovi standardi upravljanja kvalitetom se odnositi na buduće standarde. Imamo li kakve informacije o tome? Mi ćemo se sada pozabaviti možda manje kompleksnim standardima u našem odboru. U svakom slučaju, ono što smo predložili za ugovor o razini pružanja usluga, dakle, već tvrtke primjenjuju taj sustav upravljanja kvalitetom koji obuhvaća i stvari kao što su ISO standardi kroz leću manje složnih tvrtki, ali u svakom slučaju uvijek se mora primjenjivati ovaj međunarodni standard upravljanja kvalitetom broj 1. Hvala lijepa. Pitam se, možemo li možda započeti naš razgovor o regulatorima? Možda samo jedno pitanje o regulatorima i nakon toga ćemo nastaviti. Dakle, jedno od pitanja kojim se moramo pozabaviti u sljedeće 2 godine je samo primjene, donošenje standarda, jer mnoge zemlje su uvele i primijenile prethodni standard. Dakle, standard kontrole kvalitete. I obično ćemo vidjeti da je obvezan međunarodni standard kontrole kvalitete. I što je potrebno onda? Koja je vrsta edukacije za regulatore sa stajališta IFAC-a ili sa stajališta odbora za međunarodne standarde revidiranja i izražavanja uvjerenja? Ili možda samo nam dopunimo ovo pitanje.
Koje druge razgovore ste imali kada ste, recimo, razgovarali o regulatorima? Vjerujem da ste razgovarali o regulatorima. Naravno da smo razgovarali o regulatorima, oni su bili dio naših aktivnosti informiranja. Mislim da je važno reći da naš odbor ima i nekoliko regulatora kao članova, a imamo i regulator koji je bio jedan promatrača u našoj radnoj grupi koja je izrađivala prvi standard. I mislim da i drugi standard koji smo izrađivali smo zapravo razmijenili sa regulatorom, tako da smo imali tu dosta detaljan angažman. Osim toga, imamo i interakciju sa jednim neovisnim forumom regulatora revizije, tako da imamo tu dosta angažmana, a ja znam iz vlastitog iskustva da je ovo redovita tema, da oni zaista prate sve ovo i da se izrazito zanimaju za to kako tvrtke to primjenjuju i kako će to utjecati na njihov rad. Tako da mislim da ima dosta dijaloga koji se odvija i mislim da će se i dalje nastaviti odvijati taj dijalog. Dobro, hvala su. Natalie, imaš ti što za dodati? Ne, samo bih htjela reći ono nešto u vezi što je rekla i su. Dakle, imali smo dosta razgovora sa regulatorima i uvijek možemo reći da su regulatori bili umiješani u to i da su sudjelovali kada smo razvijali standarde. I mislim da svakako trebamo sad još dotaknuti popratnih materijala, ali uvijek imamo i vodimo računa o svim interesnim stranama, ne samo praktičarima. I regulatori svakako moraju shvatiti kako će se odvijati praktična primjena standarda. Dobro, hvala lijepa i Natalie i Su. Sada bih zamolio Su da kaže nešto o mreži i drugim aspektima. Dobro, samo da kažem nešto o odgovornostima tvrtke kada ona koristi mrežu. Mreža je bila jedna od ključnih javnih interesa, odnosno interesa javnosti, kada smo se bavili ovim projektom. Znamo da mreže imaju različite oblike i veličine, ali većina mreža uključuje određene tvrtke, pa recimo tu je metodologija revizije ili IT alat ili recimo priručnik za politike. Dakle, to su, oprostite, vidjela sam da sam kliknula pogrešan gumb. Dakle, u svakom slučaju tvrtke su trebale koristiti, odnosno koje koriste te alate, moraju vidjeti jesu li oni odgovarajući za tvrtku i moraju li se prilagoditi u određenom trenutku, a ne samo da se oslanjaju na ono što postoji u mreži. Ali zapravo snažan je mišljenje da je samo društvo odgovorno, dakle, za sustav, ne mreže. Iako, tako da, iako postoji dio određeno zahtjeva pitanje i usluga, vezano za ISQ1, odnosno ovaj prvi standard, to više je fokusirano na to što tvrtka treba učiniti ako koriste nešto iz mreže. Za korištenje nečega iz mreže. Dakle, tu se prepoznaje odgovornost, a isto tako postoji standardni pristup gdje se određuje učinak na sustav tog društva i određuje se da li je treba nešto prilagoditi ili dopuniti da bi bilo prikladno za korištenje. Tako da, recimo, imamo globalnu revizijsku metodologiju koju daje mreža, a onda isto tako društva članovi razmatraju kako se može vidjeti kako se to može provesti, implementirati i treba li to dopuniti ili suplementirati. Tako da, recimo, ako se metodologija temelji na ISA standardima, li mogu postati lokalni standardi ili pravila koja imaju dodatne zahtjeve koja individualno društvo mora uklopiti u metodologiju. A isto tako postoji važni aspekti kao zahtjev za društvo da se razumiju aktivnosti praćenja i monitoringa. Monitoring se može javljati u različitim oblicima, u različitim mrežama, ali
uključuje konsistentnu primjenu zahtjeva i usluga. To je važno kada radite sa društvima. I to uključuje razumijevanje što mreža radi kako bi se odredili zahtjevi ili politike ili procedure da se pravilno implementira od strana svih društava članica. To je glavni koncept da mrežni zahtjevi potiču dosljednost i važno je da mreža to provjerava i da je društvo svjesno kako to mreža prati. Tako da, iako nema nekakvih direktnih zahtjeva oko mreže i ISQM 1, predviđamo da će biti toga i kao netko ko radi na razini mreže, vrlo je važno. I zato je važno da mreža daje više informacija i utjecaj će biti važniji kada se koriste usluge. Isto tako smo vidjeli da društva, bez obzira na veličinu mreže, dijele najbolje praksi i postoje elementi učenja koji se dosta razmjenjuju. Tako da mislim za one od vas koji jesu članovi mreže, tu će biti dosta zanimljivih stvari. Sljedeći slajd, molim. Ovaj slajd zapravo se odnosi na neke druge aspekte kojima vam želim skrenuti pozornost na neke etičke zahtjeve i u smislu jačavanja profesionalnog skepticizma. Važno je uzeti u obzir činjenicu da timovi moraju biti propisno profesionalno skeptični. Naprimjer, ako je riječ o osiguravanju konzultacija, ako postoje razlike u mišljenju ili ako tim za angažman žele neke inpute oko prosudbe, i to zapravo naglašava ulogu društva u korištenju profesionalnog skepticizma na razini angažmana. A isto tako po svoj direktna poveznica između ISQM 1 i 2. Ovaj prvi sadrži zahtjev za identificiranje koje angažmane treba se odabrati za pregled kvalitete angažmana, a drugi isto tako govori o dokumentaciji, a to ćemo uskoro pogledati. A što se tiče etičkih zahtjeva kao zasebne komponente, s obzirom na fundamentalnu prirodu etičkih elemenata, vjerojatno treba preuzeti više pristup temelja na principima nego neki drugi i bavi se zapravo kao i onim internim osobama za društvo, tako se bavi i onim vanjskim osobama za društvo i potreba da društvo uključi odgovarajuće politike i procedure da riješi relevantne etičke zahtjeve koje utječe na te vanjske pružatelje usluga ili osobe. A cilj u tome je zapravo da svi u sustavu kvalitete, upravljanja kvalitetom, da primjenjuju odgovarajuće etičke zahtjeve, prepoznajući da će se možda razlikovati o načinu interakcije sa društvom, tako da mogu biti puno opsežni za one koji pružaju usluge za društva koje kotiraju na burzi, ali možda drukčije za one koji imaju ograničeni opseg. Nekoliko malih elemenata ovdje. Mislim da imamo kratku stanku za pitanja. Pascal prati, je li nešto došlo dok smo govorili o ovome? Da, ja zapravo imam pitanje o mrežama i kako bismo trebali se koncentrirati u mreži. Zato što svi znamo da velike mreže postoje, odnosno gdje su, a slično tome u nekoliko zemalja sama profesija kao pružatelja mreže za mnoge stvari, za metodologiju, za reviziju i primjer prijave za reviziju. Koliko ja shvaćam, odgovornost za kvalitetu je sada na društvu i društvo mora upravljati svim tim elementima koja dolaze i odlučiti
jesu li oni dostatni ili moraju donijeti više elemenata za svoje upravljanje kvalitetom. Evo, to je možda moje pitanje. I mislim da je tvoj sažetak potpuno točan. Dijelovi onoga što će društvo raditi kada razrađuje koje materijale će pribaviti jest da razmišlja o tome koji su rizici za kvalitetu i kako u vašem, recimo, slučaju profesionalno tijelo se brine da se održane revizije dovoljne kvalitete i da ispunjavaju ciljeve. Tako da biste vjerojatni u sklopu svoje odluke o kupnji razmišljali o tome kako su sustavi razvijeni, tko je imao doprinos u izradi materijala itd. kako biste se pobrinuli da se radi o jednom robusnom postojanom procesu. Vaš primjer nečega što je razvilo profesionalno tijelo moglo bi se dosta razlikovati od nečega što osigurava ili daje moj prijatelj koji živi iza ugla. Tako da mislim da su ta pitanja o kojima želimo da ljudi razmisle. I to je u velike slučaje u smislu IT-a, recimo, i procesa kojim se osigurava da je IT robustan i da će biti dostatan za druge zahtjeve. Hvala, Natali. Želiš li ti nešto dodati? Ne, mislim da je, evo, su odgovorila i na moje pitanje. U redu, hvala. Mislim da moramo nastaviti na ISQM 2. Natalie, izvoli. Hvala, Pascal. Sljedeći dio na koji ćemo se fokusirati je ISQM 2, koji je isto tako dio onih standarda na razini društva. Ako možemo prijeći na sljedeći slajd odmah, u redu, hvala. Kao što je spomenuo, ISQM 2 je novi standard koji se bavi kvalitetom i pregledom kvalitete angažmana. I iako je ovaj ISQM 2 novi standard, novi zahtjevi koji postoje u zahtjevu su premješteni iz ISQM 1 i ISA 20 koje su već spomenuti i isto tako smo dodatno unaprijedili mnoge aspekte ISQM-a u novom standardu. Isto tako, postoji dio koji se odnosi na kvalitetu angažmana i pregled kvalitete angažmana. Jedan od odgovora koji bi trebao uzeti u obzir društva da se rješava rizicima, odnosno da se bavi rizicima i treba provjeriti koji bi angažmani trebali podlijegati pregledu kvalitete angažmana. Radi se o tome da društvo treba razviti procedure za to koje bi angažmani trebali biti predmet pregleda kvalitete angažmana, a isto tako može se biti i još specifičniji oko angažmana koji se kvalificiraju do to. Dakle, važno je napomenuti da su ovakve preglede i kvalitete angažmana još uvijek potrebni za društva koja kotiraju na burzi, a isto tako ako je to propisano zakonom. Ali treći dio koji smo ovdje unaprijedili je dio koji se odnosi na druge angažmane u društvu za koje je identificirano da trebaju biti predmet pregleda kvalitete angažmana i to je važno povezati sa onim novim pristupom temeljenim na rizicima. Dali smo materijale oko faktora ili angažmana koji mogu utjecati na to koji angažmani možda bi trebali podlijegati pregledu kvalitete angažmana i recimo moguće je da to uključuje pitanja kompleksnosti i slično ili problema povezanih sa nekakvim angažmanima ili ako je se radi o nekom društvu gdje treba uzeti u obzir javni interes. Naravno, moguće je da neka društva neće imati angažmane koji se kvalificiraju za pregled kvalitete angažmana prema procedurama i pravilima i ako naravno postoje angažmani koji ne zahtijevaju takav pristup, onda se ovi standardi neće primjenjivati u tim situacijama, ali ovisno naravno sve o čime se bavi i kakvim angažmanima se bavi društvo, ali to je vrlo važno napomenuti da pregledi kvalitete angažmana nisu uvijek potrebni i ISQM 2 možda neće biti primjenjiv za neke društva. Pa ako se fokusiramo na ISQM 2, on se bavi
imenovanjem i podobnošću osobe koja vrši pregled KA, odnosno kvalitete angažmana I slično. Jedno područje koje smo doista unaprijedili jest objektivnost osobe koja obavlja pregled. Naravno, objektivnost je nužan dio provedbe pregleda kvalitete angažmana I važno je biti neovisan kada se osporavaju neki prosudbe I zaključci. Tako da smo uveli novi zahtjev za dvogodišnje razdoblje hlađenja partnera koji obavlja angažmane prije obnašanja funkcije osobe imenovane za obavljanje pregleda kvalitete angažmana. Drugi aspekti su osigurati da osoba koja obavlja pregled kvalitete angažmana ima dovoljno vremena za to I to je nešto što smo unaprijedili u standardu, ne samo u kvalifikacijama da imaju vremena, već isto tako u cijelom tom zahtjevu u pogledu učinka da se ova pregled kvalitete angažmana dolazi u pravom trenutku, ne na samom kraju, već jer zato što to otežava situaciju, već mora biti u optimalnom trenutku. Evo, to je nešto što smo dosta pojačali u standardu. Isto tako smo uključili činjenicu da će društvo možda morati izvana pribaviti pregled kvalitete angažmana ako ne postoji dovoljno kvalificirana osoba unutar društva. To može biti dakle, treća strana, što je već spomenuto u prezentaciji. A isto tako moglo bi biti situacija gdje bi oni trebali možda pomoć sa takvim provedbama pregleda kvalitete angažmana I to smo priznali u standardu. Kada je riječ o dokumentaciji za pregled kvalitete angažmana, stavili smo dodatne razjašnjenja na značajnim pitanjima I prosudbama, a isto tako stavili smo veće težište na tempiranje pregleda I da se pobrinemo da se događa u pravom trenutku. A isto tako smo unijeli zahtjev za zauzimanje odmaka kako bi se provjerila ispunjenost zahtjeva za obavljanje angažmana u skladu s ISQM-om 2. Dakle, često društvo ima procedure u pogledu pregleda kvalitete angažmana koje pokazuju što treba napraviti, ali uz to smo uveli I potrebu za provjerom ispunjenosti zahtjeva. I kao što sam spomenula, postoji puno više jasnoće oko dokumentacijskih zahtjeva za kvalitetu, odnosno za pregled kvalitete angažmana. Hoćemo li sada na pitanja? Ili? Pa mislim da trebamo nastaviti, Natalija, ako je to u redu. U redu, onda opet vraćam mikrofon. Dobro, idemo onda na sljedeći slajd. Samo ću nešto reći o ISA 220 revidiranom standardu I nekim ključnim karakteristikama. Samo mali podsjetnik da je ovo standard koji se fokusira na razinu angažmana za razliku od ostalih materijala kojima smo govorili na razini društva. ISA 220 revidirani razjašnjava da partner u angažmanu, za obavljanje angažmana ima cjelokupnu odgovornost za upravljanje kvalitetom I postizanje kvalitete. I ranije smo govorili o kulturi I povezanosti sa društvom I potrebno je osigurati okruženje koje ističe kulturu društva I očekivano ponašanje članova tima koji obavljaju angažman. ISA 220 stavlja naglasak na očekivana ponašanja članova tima za angažman. A kako to izgleda? Pa zapravo se radi o odgovornostima za sve članove tima u pogledu kvalitete, važnosti profesionalne etike, naglašavanju uloge u služenju javnom interesu, vrijednostima, stavovima koji se očekuju I o važnosti profesionalne skepse za kvalitetu, za reviziju kvalitete. I te stvari doista su važne za kvalitetu. Poput ISQM-a 1, ISA 220 da obuhvaća široki raspon resursa, ne samo ljudskih resursa I partner za obavljanje angažmana mora se pobrinuti da su resursi u cjelini dostatni I prikladni. Ako to nisu, onda partner za obavljanje angažmana mora nešto poduzeti, uključujući komunicirati sa društvom kako bi se pobrinuo da dobiju dostatne resurse. Ovo je jedno od onih područja gdje je skalabilnost važna unutar malog društva,
ovo može biti nešto jednostavnije, recimo razmatranje planiranja osoblja, lokacije resursa u većim društvima sa kompleksnim specijalnim potrebama može postojati neke temeljitije rasprave koje su potrebne da bi se osiguralo prisustvo važnih, odnosno pravih podobnih partnera. ISA 220 revidirano zahtjeva da se preuzima odgovornost za upravljanje kvalitetom i postizanje kvalitetom. I to treba biti prilagođeno, naravno, u skladu s prirodom i okolnostima angažmana i resursa. A opet sa perspektive skalabilnosti, ako postoji mali tim od jedne osobe, možda taj nadzor i pregled kao element možda nije primjenjiv, možda će biti manje kompleksan, a ako se radi o velikom timu, onda će partner u angažmanu vjerojatno provesti dosta vremena razmatrajući kako preuzeti odgovornost za određeni smjer, nadzor, pregled, kako se planira, kako se izvršava tijekom cijelog angažmana. Standard isto tako razjašnjava što partner za obavljanje angažmana treba pregledati. I partner za obavljanje angažmana treba pregledati formalnu pismenu komunikaciju sa onima koji su zaduženi za upravljanje i sa regulatornim tijelima, ako je to primjenjivo. I spomenuli smo, to jest Natalie spomenula, zauzimanje odmaka od cjelokupne odgovornosti za upravljanje. I ovo se spominje ne samo u ISQM 2, već i u ISA 220 revidiranom standardu. Dakle, u time se zahtjeva da partner za obavljanje angažmana odredi da je napravio dovoljno za upravljanje kvalitetom i postizanje kvalitete, a to uključuje stvari poput toga jesu li bili na dostatan način uključeni u to, i taj zahtjev za zauzimanjem odmaka je nov i odbor ga je smatrao vrlo važnim dodatkom ISA 220 standardu. Mislim da sada dolazimo do zadnje prilike za postavljanje pitanja Pascal, ili tako? Da, opet ću se fokusirati na jedno praktično pitanje. Ako ste jedini partner u angažmanu, kako onda provodite tu kvalitet, odnosno pregled kvalitete? A koliko često treba onda provoditi taj pregled? Da li to treba biti u godišnjoj osnovi, rijeđe ili češće? A isto tako sa ovim okvirom, koji je minimum broj zaposlenika koji morate imati? Svi želiš da ja odgovorim, a mislim da je nekoliko stvari uključeno u to pitanje. Što se tiče pregleda, postoji nekoliko vrsta pregleda kojima se bave ovi standardi. Dakle, pregled kvalitete angažmana koje smo upravo obuhvatili, to je, su pregledi koji se obavljaju na razini angažmana, tako da bi to zapravo ovisilo o politikama i postupcima društva u smislu koje angažmani zahtijevaju pregled kvalitete angažmana. I to se naravno temelji na tome ako je potrebno, odnosno kakva je situacija u društvu. U slučaju samostalnih djelatnika, kao što smo spomenuli, pregled kvalitete angažmana mora biti objektivan, tako da će takvo društvo vjerojatno trebati i vani tražiti resurse, odnosno osobe koje to mogu napraviti. Mislim da sam isto tako čula tu pitanje da ako si mislio i na pitanje rukovodstva i odgovornosti rukovodstva, gdje ono procjenjuje je li sustav učinkovit, i takva vrsta provjere je potrebna na godišnjoj osnovi, ali tu se radi zapravo o cjelokupnoj evaluaciji sustava. Tako da, evo, ne znam, ili su možda htjela još nešto dodati. Mislim da je bilo pitanje o minimalnom broju zaposlenika, i standardi su izrečeni tako da prepoznaju da postoje samostalni djelatnici, dakle, može se raditi o društvu sa jednom osobom, ali u takvoj situaciji mogla bi postojati potreba da se nađe neki vanjski pružatelj usluga, i odluka treba biti o tome što zapravo
potječe, poziva na potrebu za pregledom kvalitete. Mislim da bi bilo neobično za takav zapravo poduzeće i društvo da treba pregled kvalitete, ali to su neki elementi koje treba uzeti u obzir. Mi prepoznajemo da postoje društva sa jednom osobom koja su vrlo učinkovita i vrlo učinkovito rade i onda oni trebaju razmisliti o rizicima za svoje poslovanje i kako će rješavati te rizike. Hvala lijepa Su, hvala lijepa Natalie. Prije nego što završimo pitanja i odgovore, ima nekoliko pitanja oko dokumenata koji bi pomogli implementaciji tih standarda ili stvarnim alatima. Jer jedno od pitanja je bilo, bi li bilo moguće dobiti nekakav softver za upravljanje kvalitetom, ako je možda IFAC ili netko drugi to razvio, i to bi možda pomoglo u dosljednosti primjene. Još jedno pitanje postavljeno oko toga hoće li biti smjernica ili vodiče za implementaciju tih standarda. Pa da ću vam da odgovorite zapravo na to u sljedećem dijelu prezentacije, tu ću se zaustaviti. Želim zahvaliti svim sudionicima jer vam se neću više obraćati nakon vas. Želim isto tako zahvaliti našim razvojnim partnerima, to je Europska komisija, Austrijsko ministarstvo financija, Austrijska razvojna agencija, koji su nam pomagli da razvijemo mnoge programe sa gruzijskim programom za odgovornost, programom za Ukrajinu, programom za Crno more i Južni Kavkaz, Starep i novi program za MSP-ove. I to su programi koji su nam pomagli da realiziramo ovaj događaj, ovaj skup. Zato želim zahvaliti svim partnerima i svom osoblju koja je u pozadini ovog rada. Hvala lijepa, Su i Natalie, mikrofon je vaš. Hvala Pascal i hvala isto tako što ste nas ugostili. Doista je bilo dobro što smo mogli podijeliti ovaj materijal sa svima. Mislim, ako možemo samo podijeliti zadnji slajd. Dakle, kao što je Pascal spomenuo, mislim da je bilo dosta pitanja oko popratnog materijala za provedbu i planiramo izdati vodič za prvu provedbu standarda za sva tri standarda, vodič za ISQM 1 i 2 će biti objavljeni do kraja 6. mjeseca i oni se fokusiraju na ključna područja standarda i na kompleksna područja te ujedno naglašavaju različite promjene, a ujedno su uključeni i razni primjeri. Već smo objavili neke dokumente koji su dostupni na našoj web stranici sa dokumenti od 3-4 stranice koji naglašavaju glavne promjene. Onda smo u 4. mjesecu objavili video koji se fokusira na implementaciju i daje primjere prve provedbe standarde, a ujedno smo i spomenuli četverodjelnu webinar seriju koju smo najavili jučer i koja će dublje zapravo se pozabaviti temama i detaljnije ih obuhvatiti. Bavit ćemo se recimo općenitim aspektima ISQM-a 1 i to će se događati u 6., 7. i 8. mjesecu. Ako nas želite slijediti na našim društvenim medijima, najavljujemo sve što radimo kroz naše kanale na društvenim medijima. Imamo isto tako i YouTube kanale sa mnogim programima i imamo i posebnu web stranicu sa svim našim materijalima za upravljanje kvalitetima. Hvala vam svima što ste nam se pridružili i hvala Pascalu koji nam je isto tako bio domaćin. Su, ne znam ako ti nešto želiš dati, pa samo bih htjela još nam ponoviti. Hvala lijepa i hvala svima na pitanjima. Jako puno materijala smo dobili i od vas i sigurno ćemo iskoristiti povratne informacije koje smo dobili od vas. Tako da evo, hvala Pascalu i IFAC-u što je organizirao ovo. Hvala lijepa, Su i Natalie, doista cijenimo ovu jedinstvenu priliku da direktno čujemo od vas i slijedit ćemo događanja i što se događa. Nažalost, nemamo više vremena za pitanja danas, ali definitivno ćemo pregledati sva pitanja i iskoristiti ih kao input za buduće webinare i popratne materijale za provedbu. Standardi stupaju na snagu za manje od 19 mjeseci i mi u IFAC-u razumijemo koji su izazovi s time povezani, ali to ujedno vidimo i kao priliku za
profesiju računovođa i revizora i za njihove organizacije. Vaše znanje, vaše iskustvo, kao i odnosi sa regulatorima, sa vladom, sa akademskim krugovima, praktičarima, od ključne su važnosti za podupiranje nastojanja zemalja u primjeni ovih standarda i za zagovaranje kvalitete revizije sve ukupno. Pozivamo vas da sada počnete planirati kako biste imali dovoljno vremena da shvatite i prilagodite ove nove promjene. Što se nas tiče, u nadolazećim mjesecima IFAC želi podupirati i pomagati svojim članovima putem seminara poput ovoga. Isto tako ćemo razvijati i diseminirati razne potporne alate u suradnji s našim partnerima, kao i članke i studije slučajeva oko ovih elemenata na IFAC-ovoj stranici, kako bismo ilustrirali kako se rješava pitanje implementacije u različitim kontekstima. Isto tako radimo i na posebnoj IFAC-ovoj web stranici, kako bismo objedinili različite elemente na jednom mjestu. I dok to radimo, želimo čuti i od vas. IFAC-ov tim za kvalitetu i razvoj, čiji sam ja član, dostupan vam je za razgovor o usvajanju i implementaciji novih standarda, što to za vas znači u smislu postizanja usklađenosti sa lokalnim zahtjevima, sa IFAC-ovim obvezama, i isto tako možemo vas staviti u kontakt sa partnerima i našim kontaktima koji će vam pomoći u vašem radu. Na završetku želim još jednom doista zahvaliti Sue i Natalie. Mislim da se svi slažemo da je ovo bilo vrlo informativno i vrlo korisno. Hvala isto tako našoj kolegama iz Svjetske banke i IFAC-a koji su omogućili ovaj skup. Hvala vam svima na vašem sudjelovanju, na vremenu koji ste izdvojili na vašoj diskusiji. Budite u kontaktu s nama i čuvajte se. Hvala vam lijepa.